Pozdrav svima, ovaj video će biti moj update serijala Dresden Files. U knjizi Dead Beat ponovo pratimo Harrya Dresdena, prvog i jedinog čarobnjaka u Chicagu. I u 7. knjizi serijala Dresden Files ćemo svjedočiti tome da je svakodnevni svijet pun čudnih i magičnih stvari, a većina njih se ne slaže dobro sa ljudima. Zato je tu Harry Dresden, ali srećom nije sam. Iako većina ljudi ne vjeruje u magiju, policija Chicaga ima odjel za specijalne istrage na čijem čelu je njegova dobra prijateljica Karin Murphy. Oni se bave čudnim slučajevima. U ovoj knjizi Harry je primoran da ode na groblje Graceland da razgovara sa vampirom za kojeg je pretpostavio da je ubijen. Primoran je na to jer vampir ima informacije koje bi mogle uništiti Murphynu karijeru. Da bi to spriječio, Dresden mora da ispuni vampirove zahtjeve koji djeluju jednostavni samo na prvi pogled. Vampir želi Kemmlerovu riječ i svu moć koja dolazi s njom. Harry nema pojma šta je Kemmlerova riječ, ali kad sazna o čemu se radi, počet će utrka sa vremenom i 6 nekromansera. Da stvar bude još i gora, bliži se noć vještica koja bi zaista mogla da probudi mrtve. Ideja ove knjige, uopšteno gledano, jeste da Dresden otkriva da odluke koje je donosio u prošlim knjigama i dalje imaju posljedice u sadašnjosti i da izbori koje mora da donese nisu uvijek dobri. Iako Harry spašava stvar, on to čini po cijenu prekoračenja granice između dobrog i lošeg. Harry je sa ovom knjigom postao legitimno zastrašujući. Njegovi prijatelji i saveznici više nisu sigurni u njega, ni u njegove motive, ni u njegov razum. Ljudi koji su često stajali uz njega, sada ga se plaše kao i onoga što bi on mogao učiniti. I zaista sa dobrim razlogom. Dresden je prošao kroz mnogo toga u posljednjih nekoliko knjiga. Izgubio je ženu koju voli zbog vampira iz Crvenog dvora. Umalo je izgubio ruku u borbi sa Mavrom i sada se apsolutno plaši upotrebe vatrene magije kao rezultat. Povrh svega, otkrio je da biti nečiji brat ne znači automatski da ga razumiješ. Dakle, Dresdenu je bilo teško, ali kao i kod većine ljudi, teško je vidjeti promjenu iznutra, a siguran sam da Harry ne misli da se toliko promijenio. Zna da je postao malo ljući, možda malo više usamljen, ali sa njegove tačke gledišta to je logičan napredak. Za ljude koji nisu stalno s njim, bili Vukodlak, Mac, najbolji vlasnik restorana na svijetu, na primjer, promjene su drastične i zaista zastrašujuće. Ali Harry je još uvijek dobar momak, tako da se ne morate brinuti zbog toga. Ova knjiga je dosad najbolja u serijalu i uvodi mnogo novih likova, kako onih dobrih, tako i loših. Moj favorit je Waldo Butters, vještak policije Chicaga, kojeg smo imali priliku upoznati u jednoj od ranijih knjiga. On je veoma simpatičan lik, onako ostavlja utisak da je štreber i kukavica i teško mu je da prihvati činjenicu da je magija stvarna, iako je vidi svojim očima. Ali do kraja knjige on se iskupljuje za sve pomenuto i vrlo je dobar avatar za čitaoca. Jer svi mi volimo da vjerujemo da bismo svijet nadprirodnog da postoji shvatili bezbrižno, ali vjerovatno bismo reagovali baš kao što je Butters reagovao kada je prvi put vidio stvari na koje nije bio spreman. A to je bilo poricanje, nevjerica, a zatim i strahoviti teror. Jim Butcher ga koristi na savršen način da u priču uvede izvjesnu dozu humora. Od sada pa nadalje ovo će biti sasvim drugačiji serijal. Veći, tamniji, iako je to moguće u kombinaciji sa prethodnim knjigama da se napravi nešto daleko razrađenije i zanimljivije. Jedva čekam da vidim šta će se dalje dogoditi. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.